Pripadnici 108. brigade Zbora Narodne garde učinili su pravi pothvat zaustavivši 21. kolovoza 1991. vlak koji je prevozio oružje JNA. Ljeto 1991. godine na izdisaju. Zvuk teških tenkovskih gusjenica i potmule detonacije topništva odjekuju od slavonskih ravnica do Dalmatinskog krša. Raspadom Socijalističke federativne republike Jugoslavije, političko vodstvo u Beogradu, predvođeno Slobodanom Miloševićem, usmjerava nepreglednu vojnu silu prema ostvarivanju teritorijalne dominacije, podržavajući oružanu pobunu dijela srpskog stanovništva unutar hrvatskih granica. U tom prijelomnom apokaliptičnom trenutku, Republika Hrvatska suočava se s brutalnom istinom. U rat za goli opstanak ulazi gotovo bez oružja. Zamislite naciju koja je proglasila samostalnost, ali čiji branitelji na prvim crtama stoje u trapericama i tenisicama, naoružani lovačkim puškama, muzejskim primjercima oružja i improviziranim eksplozivnim napravama. S druge strane nišana nalazi se Jugoslavenska narodna armija, vojna sila opremljena tisućama oklopnih vozila, stotinama borbenih zrakoplova, moćnom ratnom mornaricom i neiscrpnim zalihama streljiva. U zraku visi tjeskobno egzistencijalno pitanje: kako se jedna potpuno razoružana država, pritisnuta međunarodnim embargom na uvoz oružja, uopće može obraniti od oklopno mehaniziranih brigada koje već razaraju njezina sela i gradove? Odgovor na to pitanje ispisat će jednu od najnapetijih, najdramatičnijih i najodvažnijih epizoda moderne vojne povijesti, epopeju poznatu kao Bitka za vojarne. Da bi se istinski razumjela težina situacije u kojoj se Hrvatska nalazila u ljeto i ranu jesen 1991. godine, potrebno je secirati zastrašujuću asimetriju vojne moći. JNA nije bila samo vanjski agresor, ona je bila unutarnji okupator. Njezine vojarne, logistički centri, radarski sustavi i skladišta oružja nalazili su se duboko unutar hrvatskog teritorija, često u samim središtima najvećih gradova. Ti su vojni kompleksi funkcionirali kao teško utvrđene tvrđave iz kojih su cijevi tenkova i snajpera bile uperene izravno u civilne ulice, bolnice i stambene zgrade. Središnji problem hrvatske obrane ležao je u povijesnoj nepravdi i logističkoj noćnoj mori. Uoči samog izbijanja sukoba, JNA je protuzakonito i sustavno razoružala teritorijalnu obranu SR Hrvatske. Oružje koje su hrvatski građani desetljećima financirali izdvajanjem iz svojih plaća, preko noći je premješteno iza bodljikave žice, pod nadzor elitnih jedinica JNA. Time je hrvatski narod ostavljen potpuno nezaštićen pred nadolazećom agresijom. Analiza s terena iz kolovoza i rujna 1991. godine otkriva frapantne podatke o nedostatku osnovnih sredstava za borbu. Dok je JNA u kolovozu pokretala masovne, sveobuhvatne ofenzive s ciljem zauzimanja teritorija u istočnoj Slavoniji, hrvatske snage, sastavljene od tek ustrojenog Zbora Narodne garde i jedinica Ministarstva unutarnjih poslova, borile su s kritičnim deficitom. Ilustracije radi, na cjelokupnom prostoru Dalmacije, od Zadra do Dubrovnika, branitelji su raspolagali s jedva oko 3500 komada lakog pješačkog naoružanja. Tim minornim brojem pušaka trebalo je braniti stotine kilometara obale i zaleđa od udruženih kopnenih, zračnih i pomorskih snaga neprijatelja. Nije bilo protuoklopnih raketa, nije bilo protuzračne obrane, a teškog topništva gotovo da i nije bilo. Matematika rata bila je neumoljiva. Bez preotimanja vlastitog oružja od JNA, pad Hrvatske bio bi samo pitanje tjedana. Ideja da goloruki narod i slabo naoružana policija okruže i napadnu do zuba naoružane vojarne činila se kao čisti suicid. Ipak, u zagrebačkim političkim i vojnim kabinetima tjednima se vodila žučna, dramatična šahovska partija oko toga kako riješiti ovaj problem. Dvije su se vizije sudarile u samom vrhu države: ofenzivni plan generala Martina Špegelja i oprezna diplomatska strategija predsjednika Franje Tuđmana. General Špegelj, vrhunski vojni strateg, rano je shvatio da pregovori s JNA ne vode nigdje. Njegov plan bio je radikalan: sinkronizirani, opći i iznenadni napad na sve vojarne JNA diljem Hrvatske kako bi se neprijatelj paralizirao, a hrvatske snage naoružale u jednom odlučujućem udaru. S druge strane, predsjednik Tuđman bio je vođen kompleksnom geopolitičkom računicom. Strahovao je,
i to s pravom, da bi otvoreni napad na cjelokupnu infrastrukturu JNA u Hrvatskoj dao Beogradu savršen, legitiman alibi za proglašenje opće mobilizacije i pokretanje totalnog rata prije nego što Hrvatska stekne međunarodno priznanje i naklonost svijeta. Sukob ovih dviju doktrina dosegnuo je vrhunac u rujnu 1991. godine, kada je postalo kristalno jasno da je NA ne planira mirno povlačenje, već aktivno komada hrvatski teritorij. Vrijeme je neumoljivo istjecalo. U tom napetom okruženju, tadašnji predsjednik vlade Franjo Gregurić službeno je predložio predsjedniku Tuđmanu implementaciju Špegeljevog plana. Na temelju vojnih procjena, Tuđman je 12. rujna izdao prvu inicijalnu naredbu Zboru Narodne garde za zauzimanje vojarni JNA diljem Hrvatske. Ipak, pritisnut sumnjama i rizicima, već sljedećeg dana 13. rujna tu je naredbu privremeno opozvao. Umjesto direktnog napada, donosi se službena odluka o uvođenju mjera pripravnosti. Te su mjere uključivale čvrstu blokadu vojarni NA, postavljanje ultimatuma za njihovu predaju i odobrenje za napad ukoliko vojarne prve otvore vatru. U transkriptima sa sjednica jasno se vidi drama onog vremena. Dok su političari pokušavali pronaći posljednje iskre mirnog rješenja, vojna je stvarnost na terenu diktirala drugačiji tempo. Prijelomni trenutak dogodio se 14. rujna. General Anton Tus, načelnik glavnog stožera, stupio je pred predsjednika Tuđmana s dramatičnim apelom. Argumentirao je da Zbor Narodne garde gubi dragocjeno vrijeme, da su zalihe streljiva na nuli i da se linije obrane ne mogu više držati. Suočen s tom neumoljivom istinom, Tuđman je prelomio. Naredba je istoga dana reaktivirana i službeno počinje serija operacija poznata kao Bitka za vojarne. Kada je politička odluka konačno donesena, terenski su zapovjednici morali osmisliti kako neosvojive utvrde srušiti s minimalnim ljudskim gubicima. Frontalni pješački juriš na minska polja i teške mitraljeze oko vojarni značio bi sigurnu smrt za stotine hrvatskih mladića. Stoga je usvojena inovativna, surova, ali nevjerojatno efikasna taktika iscrpljivanja i asimetrične opsade. Zbor Narodne garde, u suradnji s temeljnom i specijalnom policijom, započeo je formirati neprobojne obruče oko vojnih baza. Prvi i najvažniji korak bio je presijecanje pupčane vrpce koja je te komplekse vezala za vanjski svijet. Preko noći, vojarnama je NA obustavljena je opskrba električnom energijom. Zatvoreni su ventili za vodu i plin. Presječene su telefonske linije. Fizički, bez dotoka energenata, funkcioniranje modernog vojnog stroja brzo se urušavalo. Hladnjače s hranom su se topile, komunikacijski uređaji gubili su napajanje, a higijenski uvjeti postajali su nepodnošljivi. Međutim, još snažniji od fizičkog bio je psihološki učinak ovih mjera. Hrvatske su snage oko vojarni postavile razglase s kojih su danonoćno emitirane poruke pozivajući vojnike JNA na predaju. Obećavana im je sigurnost, poštivanje ženevskih konvencija, civilna odjeća i slobodan prolaz do njihovih domova. Valja napomenuti da su mnogi ročnici unutar tih žica bili zbunjeni. 18-godišnjaci iz raznih krajeva bivše države bačeni u rat koji nisu željeli niti razumjeli. Oficiri JNA, suočeni s potpunom izolacijom, svjesni da pojačanja iz Srbije neće stići na vrijeme, nalazili su se pod nezamislivim pritiskom. Zidovi njihovih vojarni pretvorili su se u njihove vlastite zatvore. Atmosfera je bila nabijena do pucanja. Čekala se samo jedna iskra da sve eksplodira. Iskra koja je zapalila plamen otpora i dokazala da je pobjeda moguća, zaiskrila je na samom jugu Hrvatske, u Pločama. Upravo 14. rujna, na dan kada je naredba o zauzimanju vojarni konačno potvrđena, izvedena je briljantno isplanirana, drska i nevjerojatno uspješna akcija pod kodnim imenom Zelena tabla Male Bare. Cilj ove akcije, pod zapovjedništvom general-bojnika Petra Šimca, bilo je ogromno, teško branjeno skladište oružja bivše JNA smješteno u Bačini kod Ploča. U operaciji su sudjelovali pripadnici Zbora Narodne garde i hrabri policajci iz Metkovića, Opuzena, Ploča i juga Makarskog primorja. Svjesni da na kocku stavljaju ne samo svoje živote, već i sudbinu cijele Dalmacije, ovi su ljudi krenuli u noćni, neizvjesni napad. Kako je godinama kasnije posvjedočio ratni zapovjednik policijske satnije Ploče, Zoran Pulić, jednostavno nije bilo nikakvog izbora,
nego dočepat se naoružanja s kojim bi se mogla obraniti Hrvatska na bilo koji način. Operacija u Pločama bila je spektakularna po još jednom detalju. Toga dana nije osvojena samo prva vojarna, već se odvila i prva pomorska bitka u Domovinskom ratu. Posade hrvatskih civilnih i pomoćnih plovila izvele su herojski pomorski manevar i nepovratno protjerale naoružano ratno brodovlje Jugomornarice duboko u Neretvanski kanal, čime su osigurale kopnenim snagama da neometano izvlače zaplijenjeno oružje bez straha od pomorskog udara. Pad malih bara bio je seizmički udar koji se osjetio diljem zemlje. Domino efekt je započeo. Već u sljedeća 2 dana padaju vojarne u Perušiću, vojarna i ogromno skladište u Slavonskom Brodu, te 2 vojna objekta u Ogulinu. Snimke prvih zarobljenih tenkova s hrvatskim grbovima počele su kružiti zemljom, ulijevajući ogromnu nadu civilnom stanovništvu i izazivajući šok u Generalštabu u Beogradu. Mit o nepobjedivosti JNA bio je razbijen. Iza svakog suhoparnog datuma pada pojedine vojarne skrivale su se ljudske drame dostojne najnapetijih filmskih trilera. Nije svaka predaja išla glatko, štoviše, većina ih je izborena kroz krv, znoj i sate iscrpljujućih pregovora preko megafona, dok su snajperisti s obje strane držali prste na okidačima. Svaka noć provedena ispred vojarni nosila je prijetnju kataklizme. U mnogim objektima oficiri JNA su, slijedeći bezumnu doktrinu spržene zemlje, minirali ogromna skladišta eksploziva, prijeteći da će dići u zrak i sebe i cijeli grad. Bilo je trenutaka apsolutnog kaosa. Pucnjava bi započela zbog jedne bačene petarde, nakon čega bi uslijedili sati rafalne paljbe po gradu. S druge strane obruča nalazila se nevjerojatna dovitljivost lokalnih zapovjednika. Koristili su lažne radiokomunikacije kako bi uvjerili JNA da ih napadaju 1000 vojnika. Palili gume kako bi stvorili dimne zavjese, a pod okriljem noći lokalni su vozači kamiona upadali u zauzeta skladišta i odmah to naoružanje vozili ravno na prvu crtu bojišnice. Da bi se vizualizirao pravi razmjer preokreta, moramo pogledati impresivne brojke zaplijenjenog naoružanja. Uzmimo za primjer nevjerojatan plijen iz netom spomenute akcije u Pločama. Ono što je izvučeno iz skladišta Male Bare i ostalih objekata nadilazilo je najoptimističnije snove glavnog stožera u Zagrebu. U toj je operaciji zaplijenjeno oko 4800 pušaka, 190 puškomitraljeza, 500 pištolja te 20 protuavionskih topova. Uz to izvučena su 84 teška topa kalibra 20 i 40 mm, 120 vojnih kamiona i teških terenskih vozila te nevjerojatnih 350 tona minobacačkih granata, mina i eksploziva. Samo ovih 4800 zaplijenjenih pušaka u Pločama premašilo je ukupan broj dugih cijevi s kojima je do tog trenutka raspolagala cjelokupna obrana Dalmacije. Svaki top, svaki kamion i svaki kilogram eksploziva odmah je distribuiran na bojišta. Tim oružjem iz Ploča hrvatske su snage doslovno spasile od pada Sinj, Šibenik, Zadar, Karlovac, Dubrovnik, pa čak i daleki Vukovar, kamo su kamioni sa streljivom hitali pod okriljem noći. I to je bio samo jedan grad. Gledajući ukupnu sliku diljem Hrvatske, tijekom bitke za vojarne zapljenjeno je više od 230 tenkova, preko 400 komada teškog topništva, nebrojeni oklopni transporteri i deseci tisuća tona streljiva. Bio je to logistički krvotok, bez kojeg bi organizam hrvatske obrane jednostavno prestao kucati. Kada su prvi zarobljeni tenkovi s naslikanim hrvatskim šahovnicama izašli na bojišnice u jesen 1991. odnos snaga na terenu nepovratno se izmijenio. Ovaj nevjerojatan priljev teške vojne opreme označio je kraj faze pasivne obrane i gerilskog ratovanja. Sada, hrvatski zapovjednici konačno su imali čime odgovoriti na oklopne prodore JNA. Osnivane su prve oklopno mehanizirane bojne. Topništvo zaplijenjeno u vojarnama ušutkavalo je srpske minobacače koji su tjednima terorizirali civilna naselja. Zapljena ovolike količine tehnike i streljiva radikalno je poremetila operativne planove Beograda. Primjerice, pad naoružanja u Pločama trajno je osujetio plan JNA da tenkovskim klinovima presječe dolinu Neretve, čime bi cjelokupni jug Hrvatske bio fizički odrezan. Inicijativa se počela lomiti na junaštvu i novostečenoj vatrenoj moći hrvatskih branitelja.
Značaj ove serije operacija nemoguće je precijeniti. Bitka za vojarne pozicionira se kao apsolutni preduvjet za opstanak Hrvatske države. Kako precizno navode tadašnji svjedoci i vojni analitičari, upravo je napad na vojarne i skladišta predstavljao glavni, prijelomni preokret u ratu. Bez ovog uspjeha, Hrvatska bi do kraja 1991. godine ostala bez streljiva. Vojska bez metaka ne može braniti gradove. Zapljena oružja iz vlastitog dvorišta probila je obruč međunarodnog embarga učinkovitije nego bilo koja tajna operacija kupovine oružja. Bez hrabrosti da se napadnu vlastite vojarne, Republika Hrvatska naprosto ne bi preživjela zimu 1991. godine. Iako je svaki grad proživljavao vlastitu agoniju, neki su primjeri ušli u legendu po svojoj surovosti, dramatičnosti ili strateškom značaju. Rat je na ulice glavnog grada stigao znatno prije opće ofenzive. U srcu Novog Zagreba nalazila se Maršalka, jedan od najvećih regionalnih centara JNA. Početkom srpnja, pod izlikom intervencije u Sloveniji, oklopne su kolone pokušale izaći iz vojarne. Međutim, goloruki narod, svjestan da ti tenkovi idu sijati smrt, stao je pred gusjenice. Prosvjednici su bacali molotovljeve koktele, na što je JNA reagirala najbrutalnije moguće, otvaranjem vatre bojovom municijom na nenaoružane civile. Tih sat vremena neprekidne pucnjave trajno je obilježilo svijest nacije. Daleko na sjeveru odvila se potpuno drugačija drama. U varaždinskim garnizonima bio je ukopan gigantski 32. korpus JNA. Hrvatski obruč se stisnuo. Unutar vojarne, general je ENA Vlado Trifunović nalazio se pod nezavidnim pritiskom Beograda da oružjem probije blokadu, ne obazirući se na civilne žrtve. Međutim, Trifunović je izabrao savjest ispred vojne dogme i odbio razoriti barokni hrvatski grad. Krajem rujna predao je vojarnu u zamjenu za siguran prolazak svojih vojnika u Srbiju. Zapljena oružja iz 32. korpusa bila je najznačajniji pojedinačni zgoditak za hrvatsku vojsku, lansirajući borbene sposobnosti u stratosferu. Iako je ovaj humani čin uništio samog generala, koji je osuđen s obje strane granice, oružje koje je on predao spasilo je nebrojene živote. U Gospiću nije bilo mirne predaje. Lika je gorjela. Grad je doslovce sravnjen sa zemljom. Ključ obrane ličkog prostora bilo je silovito i krvavo osvajanje lokalnih vojarni u uličnim borbama. Pad vojarne Stanko Opsenica bio je trenutak u kojem je Gospić postao neuništivi simbol ličkog otpora. Osvajanjem ovog arsenala slomljena je okosnica neprijateljske ofenzive, a zablude da će Gospić biti srpski zauvijek su nestale. Slične iscrpljujuće bitke vodile su se duž obale za pomorske utvrde poput Rogoznice i Lore u Splitu, osiguravajući presudno oružje kojim su zaustavljeni napadi neprijateljske mornarice. Brojke i strategije nikada ne mogu u potpunosti ispričati priču o ratu. Bitka za vojarne bila je prije i iznad svega pobjeda neopisive ljudske hrabrosti, inata i snalažljivosti malog čovjeka bačenog u ponor povijesti. Ljudi koji su sudjelovali u tim akcijama nisu bili elitni vojnici, već radnici, srednjoškolci, policajci i očevi. Trčati prema oklopljenom zidu, nositi u rukama tek molotovljev koktel ili lovačku pušku zahtjeva izniman mentalni sklop. Taj osjećaj da iza leđa nema ničega osim vlastitog doma i obitelji bio je katalizator koji je omogućio nemoguće. Njihova odlučnost transformirala je beznađe u pobjedu i postavila duhovni temelj moderne Hrvatske države. Kako vrijeme odmiče, pravi, dalekosežni strateški kontekst rujanskih osvajanja postaje još jasniji. Zapljenjeno oružje nije poslužilo samo da se preživi jesen. Ono je postalo tehničkom kralježnicom na kojoj se izgradila pobjednička hrvatska vojska. Kada su uslijedile kasnije oslobodilačke operacije poput Maslenice, Bljeska i Oluje, oklopne kolone i topničke bitnice koje su srušile kičmu agresora oslanjale su se upravo na onaj početni logistički kapital stečen u znoju i krvi 1991. godine. Gledajući unazad kroz prizmu povijesti, bitka za vojarne izdiže se kao apsolutno presudan trenutak Domovinskog rata. Hrvatska je te fatalne 1991. godine stajala na rubu ponora, osuđena na propast embargom na uvoz oružja. Političko lutanje i strah od uništenja zamijenjeni su rezolutnom odlukom naroda da uzme ono što mu s pravom pripada. Bilo da se radilo o prvoj pomorskoj pobjedi kod Ploča, uličnim barikadama ispred Maršalke u Zagrebu, očajničkim borbama za Gospić ili majstorskoj predaji u Varaždinu, svaki zauzeti objekt predstavljao je pobjedu života nad smrću.
Preuzimanjem vlastitog arsenala iz ruku JN-a, hrvatski je narod sam sebi stvorio priliku za preživljavanje. Taj čin iznimne odlučnosti nije samo osigurao oružje, on je stvorio hrvatsku vojsku, ostavljajući trajnu pouku o tome što sve može postići nevjerojatna volja jedne nacije kada se bori za svoju slobodu.